organiziramo mini konferencije sa kratkim druženjima nakon toga. Prva je bila žene u poduzetništvu, a sada imamo jednu i aktualnu i dobru i atraktivnu temu. Imam izvrsnog predavača, odlične sugovornike na panelu i mislim da, ili nadamo se da će ovo biti i korisno i ugodno za sve nas. Hvala vam još jednom što ste došli. A ja bih zamolio našeg ministra gospodarstva, gospodina Darka Horvata, da vam se obrati sa par riječima. Sve skupa vas lijepo pozdravljam. Ja na početku moram biti malo služben, pa ću pozdraviti svoje dojučerašnje kolege, ali i bivše i sadašnje i buduće prijatelje. Dobro je dobrodošao na ovu konferenciju i kao saborski zastupnik i kao privatni poduzetnik. Dakle, već u ova dva tjedna, rekli bismo, nastupa Darka Horvata na Ministarstvu gospodarstva, neke su se stvari radikalno promijenile. Ako se išta radikalno promijenilo, onda je to moj pristup prema privatnom sektoru i privatnom poduzetništvu. Dakle, ja sam danas svjestan onoga što govorim i u kameru izrekao da bez reanimacije privatnog sektora i... Ja sam siguran da svi vi koji vodite privatne kompanije jako dobro znate ili vam je netko to nametnuo kao vlasnik, što vaša kompanija želi biti za 5, a što želi biti za 10 godina. Bez takve jasne perspektive i državne politike, vrtit ćemo se u krug i neće biti onog efekta koji smo si poželjeli. Gdje je tu bankarski sustav? Dakle, ako osmišljavanje programa koje nude banke na prostoru Hrvatske, bez obzira da li su one dijelom komercijalizirane, ili su u potpuno privatnom vlasništvu, ako ne postanu jeftin, fleksibilan i brzi servis hrvatskim gospodarstvenicima, taj sinergijski efekt će nestati i opet ćemo biti i godinu završiti na stopi gospodarskog rasta oko 2-2,5%.